Prije svega moramo zapitati mi, zastupnice i zastupnici u Hrvatskom saboru, šta to činimo ako od nas izabrani nadzorni odbor traži glavnog ravnatelja da podnese ostavku, a mi nakon toga smijenimo nadzorni odbor? Šta se to od nas očekuje ako mi prihvaćamo ostavke članova nadzornog odbora, a ne postavljamo pitanje što to radi glavni ravnatelj? Šta ćemo učiniti mi kao zastupnici i zastupnici u Hrvatskom saboru ako na naš zaključak koji smo jednoglasno izglasali u Hrvatskom saboru se glavni ravnatelj oglušuje ili šalje nepotpune, a usudio bi se reći vjerojatno i netočne i neadekvatne podatke? Vrlo brzo ćemo imati novo izvješće glavnog ravnatelja. Raspravljat ćemo i o otkazima novinarima, i o financijskom stanju, i o programu, i o zaključku. Hoćete li, kolegice i kolege, uporno svojim glasom produljivati taj mandat? Očito da gospodin glavni ravnatelj ne uvažava zaključak Hrvatskog sabora. Je li vam to sve jedno? Jel vas to možda potiče, kolegice i kolege, na razmišljanje? Ili je točno ono što se može čuti u kuloarima, da je glavni ravnatelj upravo tu zato što je loš? Da je upravo tu zato što ga je i Povjerenstvo za sukob interesa reklo da ima određene grijehove vezano uz prijavu imovine? Da je glavni ravnatelj upravo tu zato što stalno dolaze sve gore i gore izvješće sa Hrvatske radiotelevizije? Da je upravo tu zato što je toliko loš da ga se može svaki sljedeći tjedan smijeniti ukoliko ne bude slušao upute? A približavaju se, kolegice i kolege, parlamentarni izbori. Svi znamo da Hrvatska radiotelevizija kao javna medijska institucija ima veliku moć u informiranju hrvatskih građana, hrvatskih birača. Vrlo skoro ući ćemo u predizbornu kampanju parlamentarnih izbora. Sa takvom televizijom, sa takvim čelnim čovjekom, koji ovdje u Hrvatskom saboru kaže da on s programom nema ništa, da to određuju urednici, ko da ih on nije birao. A zakon mu je dao upravo te ovlasti da može odlučivati i zato snositi odgovornost. To je bila jedna od argumentacija izmjena i dopuna Zakona o Hrvatskoj radioteleviziji. Kolegice i kolege, niko nas u opoziciji ne može uvjeriti da to nije razlog. Da li je Hrvatska radiotelevizija doživjela neku financijsku konsolidaciju? Da li je program kvalitetniji? Da li su tamo bolji međuljudski odnosi? Da li se tamo radi na slobodi novinarskog mišljenja i izražavanja? Ne. Na sva ta pitanja odgovor je ne. I jedini odgovor koji preostaje da upravo takav loš ravnatelj odgovara onima koji uporno za njihova izvješća glasaju. A zašto glasaju? Pa vjerojatno zato što im predsjednici njihovih stranaka koji sjede na drugoj strani Markovog trga u Vladi Republike Hrvatske daju takve naputke. Kolegice i kolege, kada ste donosili ili kada smo donosili izmjene i dopune Zakona o Hrvatskoj radioteleviziji, argumentacija je bila da se popravi stanje na Hrvatskoj radioteleviziji. Sjećate li se da smo imali ovoliko puta raspravu Hrvatske radioteleviziji u Hrvatskom saboru? Sjećate li se ikada je Hrvatski sabor donio zaključak, uputio ga u nekoj instituciji i da se ravnatelj te institucije oglušio? Pa kolegice i kolege, ako to tako prođe, pa onda je gospodin Radman moćniji od svih zastupnika Kukuriku koalicije koji glasuju za njegovo izvješće. Jer očito je nekog nazvao
i rekao, ja ću poslati to u Sabor, očekujem da pripadnici tvoje stranke, članovi tvoje stranke u Hrvatskom saboru ponovo glasaju za moje izvješće. To znači da će se pokazati da je moćniji od vas, kao što se pokazalo da je moćniji od članova nadzornog odbora koji su tražili njegovu ostavku. A mi smo umjesto da tu ostavku pozorno razmotrili, mi smo razriješili nadzorni odbor koji smo zajednički birali u Hrvatskom saboru. I to već na većinu prijedloga od vladajuće kukuriku koalicije. Poštovane kolegice i kolege, da ovo što govorimo nije samo naš stav, pokazuje vam i ljestvica medijskih sloboda Reporteri bez granica. Eksplicite se navodi problem Hrvatske radiotelevizije. Isto tako, u dokumentima Europskog parlamenta se na nekoliko mjesta navodi problem Hrvatske radiotelevizije. Ako i dalje zagovarate zakon, izmjene i dopune zakona Hrvatskoj radioteleviziji kao dobar princip, onda je potpuno jasno da je vodeća struktura na Hrvatskoj radioteleviziji na čelu sa glavnim ravnateljem potpuno kriva. Kolegice i kolege, nema drugog razloga zašto tolerirate glavnom ravnatelju gospodinu Radmanu ovako ponašanje, nego to da se radi o čovjeku koji je upravo na tom mjestu zato što je loš, zato što ga se može uvijek smijeniti zbog njegovih pogrešaka i zbog toga što je na takvom mjestu ucjenjiv i mora ispunjavati naloge koje dolaze od gospodina Milanovića sa druge strane Markovog trga. Kolegice i kolege, predlažemo da se donese ovaj zaključak i onda stvarno da se pozove u Hrvatski sabor glavni ravnatelj da obrazloži još jedan put svoje stavove i da ga se tom prilikom pozove na odgovornost i da se glasa o njegovom razrješenju.